kuda ide ovaj svijet, u dobrom ili u krivom smjeru. Berlinski nadbiskup Heiner Koch poslao je svojim svećenicima pismo u kojem ih upućuje da razmotre blagoslov brakova isto parova ili onih, kako kaže, koji se ne mogu ili ne žele sakramentalno vjenčati. Doista, prema nadbiskupu više nije moguće reći da su svi koji su u takozvanim nepravilnim situacijama u stanju smrtnog grijeha i da su izgubili posvećujuću milost. Kada je riječ o tome kako bi svećenici trebali reagirati na istospolne parove koji se žele vjenčati, nadbisku piše Papa Franjo izričito poziva na pastoralno razučivanje, a post sinodalna apostolska pobudnica Amoris Leticia iz 2016. godine daje mjesnim crkvama župnicima, puno prostora u obhođenju s ljudima u takozvanim neredovitim situacijama. Što više, u pismu je nadbiskup savjetovao svojim svećenicima da koriste vlastitu privatnu prosudbu u odlučivanju tko ima pravo na takve blagoslove i rekao kako se nada da će Berlinska nadbiskupija uspjeti očuvati jedinstvo u različitosti. Jedno je sigurno. Isus Krist ne bi nikad odbio razgovor niti sa jednim čovjekom. Čovjeku bi dao blagoslov i daje ga dan danas, ali grih nikada ne može biti odobren. Bože zapojedi su jasne.